Bio je čovjek, Bog i cvijet,
a zvao se Isus Krist. Sretan Božić. Neka sretan Božić bude za kršćane dobre ljude. Nek ne manjka nikom kruha, nek dovoljno bude ruha. Nek se ljudi češće grle, neka jedni k drugim hrle. S pjesmama na usnama, sa ženama u srcima, da posjete svoje bližnje, da nestane svake mržnje, pa da ljubav stalno cvjeta svih naroda diljem svijeta. Pjesmu Narodi nam se izvodi zbor uz instrumentalnu pratnju Barbare i Klare, nakon čega ćemo opet vidjeti igrokaz pod nazivom Božićna priča.